to će biti sveobuhvatan paket da se pomogne našim građanima. Znači, kako cilj će biti ublažiti ovu tešku situaciju u kojoj su se naši građani našli, u kojoj se našao i dio naših poduzetnika, a naravno ništa to, sve je to izazvano eksternim događajima, odnosno brutalnom agresijom Rusije na Ukrajinu. Prema tome, baš sve što se bude moglo napraviti će se napraviti, kao što možete vidjeti što se tiče cijena goriva. Mi smo u jednom periodu ograničili cijene goriva, sve kako bi ublažili taj inflatorni udar kada govorimo o gorivu na naše građane i na gospodarstvo. Prošli tjedan smo vidjeli da cijena na tržištu Mediterana pada, išli smo odmah s promptnom reakcijom da naši građani plaćaju naftne derivate jeftinije nego što bi to bilo primjerice da smo mi ostavili na snazi ovu uredbu da se cijene utvrđuju svaka dva tjedna. Prema tome, bila je promptna reakcija, tako ćemo reagirati i u budućnosti. Okay. Nije nam palo na pamet, recimo, vraćati trošarine na istu razinu kao što su bile prije ili povećavati trgovačku maržu, jer ovo je situacija kada svi trebaju dio krize preuzeti na svoje leđa. Tu, naravno, treba država isto biti predvodnik. I još jednom ću ponoviti. Ne znamo što nas čeka, ali svi trebaju znati da će vlada učiniti sve da zaštiti standard hrvatskih građana. Ok, samo jedno pitanje, pa daj kolegi, je li moguć mađarski scenarij da se ograničavaju cijene osnovnih namirnica, recimo kao što je to u Mađarskoj, dobrovoljno su ograničeni jednako takve cijene energenata, ali ovo za namirnice? Što se tiče paketa mjera koji ćemo predstaviti na jesen, sve opcije su na stolu. Znači, što god bude u interesu hrvatskih građana, to će vlada i raditi. Jesu li počele mjere štednje u zgradama kojima upravlja vlada? Mislim konkretno na zgradu vlade, na ministarstva, na NSK. Kako se štedi, na koji način, je li to već počelo ili se tek čeka odluka? U četvrtak ćemo na sjednici vlade predstaviti set preporuka ili smjernica koje će se odnositi na uštede energije i što se tiče države, državnog sektora i što se tiče naših građana. Kada pogledate primjerice podatke Energetskog instituta Hrvoje Požar, onda možete vidjeti da većinu energije troše zgrade, troše i kućanstva, prema tome ići ćemo sa preporukama koje se odnose i na neki način na promjenu ponašanja dijela naših građana, svih zaposlenih, prema tome smanjenje od jednog stupnja kada govorimo o grijanju dovodi do uštede od 5% na razini cijele godine. Prema tome, ići ćemo sa setom preporuka i vjerujem da će se svi pridržavati tih preporuka i da zajedničkim snagama možemo postići određenu uštedu.